Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam na početku nove agrokulture. Evo naših tema u današnjoj emisiji. U studiju agrokulture gostuju čelnici Zagrebačkog maslinarskog instituta povodom 8. festivala maslina u Zagrebu. Vodimo vas u općinu Belica u Međimurje i donosimo priču o uzgoju krumpira. Pčelari se pripremaju za novu sezonu. To je samo dio tema. Ostanite s nama, ubrzo smo ponovno u studiju. Poštovani gledatelji, još jednom vas srdačno pozdravljam iz studija Agrokulture. Jedna od tema današnje emisije bit će 8. festival maslina u Zagrebu koji će se održati 4. i 5. ožujka. Stoga u studiju pozdravljam predsjednicu organizacijskog odbora 8. festivala maslina Božicu Kliman. Hvala lijepo. I predsjednika Zagrebačkog maslinarskog instituta Srećka Grosa. Dobar dan. Dobrodošli u studiju. Hvala lijepo. Krenut ćemo s vama s obzirom na to da ste vi predsjednica organizacijskog odbora 8. festivala maslina. Zadnji puta kada smo se vidjeli, interes maslinara bio je poprilično velik za festival. Do tada je na analizu pristiglo već 306 uzoraka. Evo kakva je situacija danas? Pa, situacija je dobra. Već imamo rezultate s njima, ne smijemo izlaziti unaprijed do svečane večere 3. ožujka. Će biti proglašenje zapravo i rezultati svih sudionika, tih 306 uzoraka ulja. Ono što sad mogu samo reći, svake godine nam je sve manje loših ulja, što smo jako sretni. Znači, sve kvalitetnija i sve bolja su ulja. Tako da mislim da ta neka vrsta edukacije i samih maslinara koji se provodi kroz i njihove udruge i naše i tako dalje, sve bolje i bolje daje rezultate. Hrvatska visoko kotira kada govorimo o kvaliteti maslinovih ulja, vi to najbolje znate. Osim same degustacije maslinovih ulja i prezentacije, naravno, na festivalu će biti govora i o zdravstvenoj, ali i o nutritivnoj vrijednosti maslinovih ulja. Tako je. Na koji način će to biti prezentirano? Biće predavanja koje će držati profesori sa raznih agronomskih fakulteta iz i udruga i tako dalje. Tako da i to je jedna vrsta edukacije, ali to je već, ajmo ja bi rekla, nije baš za široko građanstvo, jer ljude više zanima baš ona degustacija, da kušaju ulje, da znaju. Tu svaki izlagač će imati ulogu da i objasni otkud je ulje, kakvo je ulje, a oni se svi manje više su to sve vrhunski maslinari koji su diljem cijelog svijeta, od ne znam, Njujorka, Tokija, ili su u Kizi, to ja kažem, maslinarska biblija u Flosoleju, to je stvarno, ako su tamo, a manje više svi naši maslinari jesu, pa evo, to je prilika građanima grada Zagreba koji i ostalima, naravno gostima festivala, da kušaju stvarno vrhunska ulja. A nakon nutritivne i zdravstvene prezentacije, red je malo i kušati sva ta maslinova ulja. Stoga će biti organizirane i vođene degustacije kušanja, ali ne samo to, bit će i radionice za izradu kozmetike. Da. Nama je cilj što više popularizirati prvenstveno vrhunska ulja kakva imamo u Hrvatskoj i imat ćemo vođene degustacije gdje će ljudi moći probati, dakle građani će moći besplatno probati vrhunska ulja u komparaciji sa nekim uljima i shopping centara koja su puno, puno niže ranga kvalitete. Kako bi osvijestili građane o važnosti maslinova ulja, vi krećete u jedan novi projekt, možemo reći da je novi. Educirat ćete najmlađe, odnosno djecu u dječjim vrtićima. Možete li nam objasniti, evo, kada je točno taj projekt zaživio i kako je došlo do same ideje? Pa ideja je bila spontana. Nekako smo u samoj udruzi
tako mi se jedan put tjedno sastajemo i počeli smo pričati da sve je to lijepo, krasno, festival, onda iza festivala sve to lagano zamre, svako se vrati svom masliniku, a gdje je edukacija? Edukacija je jedan spori proces. A onda smo rekli, gle, ako je već tako spori, ajmo ga mi početi sad, pa ćemo vidjeti kako ćemo ići. I tu su frcale ideje koje kakve. I ja sam na neki način kolegama rekla, pa hajmo od one najmlađe, ono predškolske djece, vragu tamo, ta djeca počinju prepoznavati ovaj okuse, ovo, onda idemo ih pokazati i educirati i njih i njihove roditelje šta to, koje su zapravo dobrobiti maslinovog ulja. Jer kad ti ko mali nešto naučiš i savladaš to i shvatiš da je to zdravo, a sad je već jedan trend, malo nas je, moram priznati, inspirirala to što škole daju sad besplatne obrake i tako dalje, zapravo me to oduševilo. Sada divno, ajmo i mi nešto. Tako smo krenuli i došli smo do toga, ajmo vrtić. Izabrali smo jedan vrtić, oni su se odazvali i oduševljeni bili sa idejom i već smo im sad odnijeli nešto malo ulja da kušaju, da klince polako priviknu na to. I ono što je zgodno, napravili smo jedan edukativni letak. A i taj letak je isto inspiriran time kako ćeš ti sad, ja imam puno prijatelja koji malo pa pitaju, a za šta je dobro maslinovo ulje, osim za, ne znam, salatu i tako da je to ono klasika. Onda samo im educirali ja od svoje prijatelje, mi pa što to ne bi stavili na jedan papirić. I tako da smo na jedan papir stavili najosnovnije stvari, ono da, jer ako ti puno toga nadrobiš i napričaš, to se sve zaboravi. Ovo je najosnovnije, otprilike onako, za srce, za kardiovaskularni sustav, dnevno pola žlice maslinovog ulja je sigurno zdravo. Edukativni letak ja upravo i držim ovdje svojim rukama, znači u jednostavnim crtama opisuje kako zapravo nastaje maslinovo ulje jednostavnim rječnikom za najmlađe dobne skupine. Naravno, cilj je, što je i kolegica rekla, educirati i ove najmlađe. Osim toga, mi sada imali smo 306 ulja, dakle imamo 306 puta po pola litre. Uglavnom su to vrhunska ulja, velika većina je vrhunskih ulja. Mi ćemo sva ta vrhunska ulja donirati takvim ustanovama. Prošlih godina smo donirali specijalnoj bolnici u Bistri. Ove godine ćemo i dio donirati u Nazorovu, u vrtić za tu djecu. Cilj je da ti mladi ljudi osjete ta ulja i da ih dalje koriste, jer to je sigurno najzdravije ulje koje imamo na planeti. Gospođo Kliman, put do maslinova ulja nije uvijek lak. Znamo da posao u masliniku iziskuje puno truda i posla. Apsolutno. Ja sam maslinar i imam, evo, mogu reći sreću, pa imam masline i na otoku Ugljenu i u Istri. I onda smo tu razapeti, jel? Ko će prije, šta će prije. Dosta nam prijatelji uskaču, rodbina i tako, jer veliki je to proces. Od gnojidbe, sad je već rezidba, proljetna gnojidba, pa da ne kažem branje, pa kad se to pobere, pa nosiš uljaru, cijene su prerade po kili strašno skočile. Dakle, sve to skupa kad to zbrojite, onda dođete do jednog zaključka da to ulje košta. I sad kad neko kaže meni, jo pa skupa su ti maslinova ulja, pa to košta. Taj cijeli jedan proces košta. I onda mi neko kaže, jo pa imaš tamo za 29,99. I ja kažem, probaj jedno, probaj drugo, a ja dalje neću govoriti, sam oko će ti dati to, tu spoznaju. Ali ono što ja opet kažem, nije zabadava Hrvatska regija Istra proglašena sedmi put najbolje kvalitete maslinovog ulja. Dakle, to je nešto što se mi Hrvati trebamo ponositi. To je nešto, zamislite sad da, ne, evo ne znam, nekom sportu da je neko sedmi put najbolji na svijetu. Pa to bi se mahalo. A mi maslinari smo tak skromni, mi zapravo puno radimo i ne stignemo se hvaliti s time. Ali vidim, ponosna sam, silno sam ponosna što moja zemlja ima takvu kvalitetu. Mi nemamo kvantitetu. Mi nemamo puno ulja. Nas da dođu Japanci ili Kinezi da kupa, pa mi ne bi kapica ostala. Koliko imamo malo ulja, ali imamo izuzetno kvalitetno. I zato apeliram da svi koji
hoće u svojoj kuhinji imati maslinovo ulje, neki imaju hrvatsko ulje. Ne zato što je to samo, nego stvarno to su vrhunska kvalitetna ulja koja te dobrobiti što smo mi u listiću naveli imaju i garantiram da, da će ljudi imati potpuno jednu drugu sliku kad počnu koristiti. Imam iskustva od mojih prijatelja koja su kupovala ta ulja, da ne kažem po kakvim shopping centrima, i kad su počeli kupovati, ne moja, nego evo ovako, prava ulja gdje treba odu na OPG pa kupe, on kaže to je ko nebo i zemlja. I je. Već u samom nutritivnom tom stavu. Ja? Da, dakle ipak treba primarno dati prednost nutritivnoj i zdravstvenoj ulozi maslinovih ulja. Gospodine Gross, Zagrebački maslinarski institut broji 150 članova, ali ono što je pozitivno, napomenuli ste kako je u posljednjih nekoliko godina zabilježen porast broja mladih članova. Da, to nas izuzetno veseli jer ne samo da na mladima svijet ostaje, nego oni trebaju preuzeti naša iskustva i dalje to nastaviti. Hrvatska ima, čuli ste već, vrhunska ulja. Hrvatska, ni najveći maslinari u Hrvatskoj koji imaju i preko 15.000 stabala, nemaju industrijsku proizvodnju. Nemaju kombajne za branje, za rezidbu maslina. Uglavnom se radi ručno. I mi takvim ručnim radom imamo skuplje ulje, ali imamo vrhunske rezultate i vrhunska ulja. Evo, ja vam želim da tako ostane i nadalje, da se i dalje možete ponositi samo vrhunskom kvalitetom i samo sjajnim uljima. Hvala lijepo. I naravno puno sreće na nadolazećem festivalu maslina koji nam predstoji. Evo, pozvani su svi gledatelji. Dobro nam došli. Hvala što ste bili moji gosti. Hvala vama. Hvala. Na području Vukovarsko-srijemske županije djeluju tri lokalne akcijske grupe, Lak Srijem, Šumanovci i Bosutski niz. Od ukupnih 103 milijuna eura koliko će LAG-ovi imati na raspolaganju u novoj financijskoj perspektivi, LAG Bosutski niz nada se dobivanju 2 milijuna eura za provedbu priprema i projekata. Udruga Lokalna akcijska grupa Bosutski niz u svom sastavu okuplja 11 jedinica lokalne samouprave, točnije grad Otok i 10 općina. Stari Mikanovci, Vođinci, Ivankovo, Jarmina, Andrijaševci, Cerna, Babina Greda, Privlaka, Gradište i općina Njemci. Područje je to na kojemu je prije 10 godina živjelo 44.000, a danas pak 33.000 stanovnika. Poljoprivredna površina ovoga kraja je veća od 40.000 hektara. Naša glavna misija je znači, razvoj ruralnih područja na naša 24 sela u tih 11 jedinica lokalne samouprave kroz programe znači, i mjere ruralnog razvoja. To je znači, ruralni poljoprivredni europski fond iz kojeg mi financiramo znači, cjelokupan rad. Ta se naša mjera zove mjera za lider, odnosno CLLD provedba. Cilj misija ove udruge sa sjedištem u općini Privlaka je spomenuti razvoj ruralnog područja u cjelini, što pak uključuje konkurentnu poljoprivredu na području Laga, razvoj poduzetništva i turizma, poboljšanje kvalitete života, unapređenje zaštite okoliša te jačanje kapaciteta, suradnje i prepoznatljivosti područja Laga. Za prošlo, evo možemo sada već reći, prošlo programsko razdoblje do 2020. znači 14-20. LAG je imao locirano negdje oko 9 milijuna kuna, sada još moramo govoriti o kunama. Što se tiče same realizacije kroz natječaje, 100% je LAG sve raspisao i proveo. Još je to naravno sve u provedbama, ali što se tiče nas kao operativnog dijela, kroz 5 natječaja sve smo raspisali i odradili. Napomenuo bi da smo, pošto smo trenutno u prijelaznom razdoblju, znači 2021-2022, tu smo dobili 4 milijuna kuna dodatnih akreditiranih sredstava i u narednom periodu koje je slijedilo kroz te dvije godine smo aktivirali dodatna dva natječaja. Jedan je bio za male poljoprivrednike, jedan je bio za jedinice lokalne samouprave i tu smo dodatno na teren alocirali
oko 4 milijuna kuna. U fokusu njihovog rada svakako je i program ruralnog razvoja i mjere unutar njega. Programom je definirano 19 mjera koje za cilj imaju povećanje konkurentnosti hrvatske poljoprivrede, šumarstva i prerađivačke industrije, ali i unapređenja životnih i radnih uvjeta u ruralnim područjima uopće, što je između ostaloga i svrha postojanja lokalnih akcijskih grupa u Hrvatskoj. Prvi natječaj za to prijelazno razdoblje bio je za mjeru 6 za mala poljoprivredna gospodarstva. Odobrili smo 16 zahtjeva za potporom i sad smo u završnoj fazi za mjeru 3.1.1 koja je sukladna nacionalnom 7.4.1. U završnoj fazi smo odobravanja pristiglih zahtjeva za potporom za ostatak financijskih sredstava. Iz godine u godinu ističe Antić zainteresiranost korisnika za povlačenje sredstava u svrhu razvoja poljoprivredne djelatnosti samo je rasla. Mi smo 2018. raspisali prvi natječaj za mala poljoprivredna gospodarstva. To nam je bio prvi i jedini natječaj kada smo imali manje prijava u odnosu na financijska sredstva kojima smo raspolagali. Svi ovi dalje natječaji koji su se raspisivali, višestruko više postoji zanimanje. I to je upornim radom i zalaganjem svih zaposlenika Ureda LAG-a, znači animiranjem cijelog ovog našeg područja, da se slobodno ljudi mogu prijaviti ukoliko postoji, imaju interes za određene programe, imaju potrebu da im se proširi njihova poljoprivredna gospodarstva, primjerice mehanizacijom ili kupnjom novih zemljišta. Mogu se slobodno prijaviti. Možda najplastičniji primjer je svakako mjere koje je LAG, a tri su takve mjere koje je raspisao, to jest tri natječaja smo raspisali kroz jednu mjeru, znači koja je sukladna nacionalnom 741, ulaganje u lokalnu infrastrukturu. Tu je dakle ukupno LAG financirao i financirati će 24 projekta, neke ukupne vrijednosti, znači po jednom pozivu je bila ukupna vrijednost 20.000 eura po projektu puta 11, a drugi put je oko 27.000 eura po projektu puta 11 prijavitelja. To su mala komunalna opremanja, kažem, recimo opremanje dječjih igrališta, sportskih objekata, opremanje grobalja, dakle to su nekakve glavne aktivnosti koje su financirane. Tako da evo iz toga vidimo da ruralni razvoj nije samo poljoprivreda, najveći dio novca je nama, najveći broj zapravo odobrenih projekata je otišao na one krajnje poljoprivrednike kroz mjere, to jest tipove operacija za male poljoprivrednike i za one nešto veće poljoprivrednike. Tu smo možda brojčano najviše novaca dodijelili, to je oko 15.000 eura. Onih bespovratnih gdje su ljudi dobili 100%. I kroz mjeru 4 tu su dobili sufinanciranje. Netko je dobio, ne znam, 70, 60 ili 50%. I brojčano je to puno, to je negdje 40-ak projekata koje smo odobrili. Ali financijski je možda isto dosta novaca otišlo prema jedinicama lokalne samouprave i naravno tu su projekti suradnje, to je razvoj zapravo ruralnog turizma na području Republike Hrvatske gdje je LAG Bosutski niz uspješno aplicirao oba dva projekta i provodimo i to je promocija sa drugim LAG-ovima iz Republike Hrvatske na evo razvoj ruralnog područja i turizma. To su klubovi proizvoda, dakle možemo zaključiti da je to cjelokupni ruralni razvoj cijelog područja, znači i turizma i zaštite okoliša, dakle ne samo sama poljoprivreda. Početkom ovoga tjedna svi predstavnici LAG-ova u Hrvatskoj nazočili su sastanku s resornom ministricom Marijom Vučković, na kojemu je aktualizirano novo programsko razdoblje do 2027. godine, u kojemu će najavljeno je biti iznimno puno promjena. Stoga je LAG Bosutski niz izradio novu strategiju i započinje s predstavljanjem iste dionicima na području djelovanja. Novi su uvjeti, nova je perspektiva, sve je drugačije, drugačije su omotnice, u zelenoj smo tranziciji, zeleno obnovljivo, sve će se to uklopiti što ljudima potrebno, ali LAG će konačno početi primjenjivati LIDER, znači više nema copy-paste mjera kao nacionalni iz ruralnog razvoja, nego ono što se ne može pokriti iz nacionalnog, sada će se pokrivati iz LAG mjera. A za mjere iz LIDER programa u novom programskom razdoblju do 2027. godine na raspolaganju će biti 103 milijuna eura za lokalni razvoj. Mi bismo bili zadovoljni kada bi ta omotnica bila za LAG oko, borimo se za taj dio, za naš LAG s obzirom na naše rezultate i teren, oko 2 milijuna eura. Dakle, da dobijemo u toj perspektivi. To je naša želja, ali kažem, svakako idemo i na druge opcije i napomenuo bi da osim znači, akreditacije u novom programskom razdoblju za naš LAG, napomenuo bih da smo paralelno
na razini županije, dakle sva tri LAG-a koja djeluju na našoj županiji, smo trenutno u pripremnim fazama za osnivanje FLAG-a. To je paralelna, ajmo reći slična institucija LAG-u, to je znači lokalna akcijska grupa u ribarstvu. Inicijalno Dunav-Sava bi se zvala i djelovala bi na području cijele županije za dionike koji će se baviti znači, proizvodnjom, preradom i djelovanjem u području znači, ribarstva. I opet je to puno širi pojam od samih ribara. Evo radimo i na tome i tu očekujemo isto tako omotnicu barem od milijun i pol eura u narednom periodu, ali evo kažem, upravo kad se vraćamo na onaj ruralni razvoj, sada bi se pokrio i taj još jedan dio koji u slatkovodnom ribarstvu nije bio pokriven. Ovo je bila omotnica koja je do sada bila namijenjena isključivo znači, moru i tom prostoru blizu same obale. Tako da se mi sada borimo i za ovaj dio, spremamo se za akreditaciju i za prijavu i na taj natječaj. U posljednjih 5 godina LAG Bosutski niz je proveo natječaje u vrijednosti 25 milijuna kuna. Možda bi, smatraju, moglo biti i više, no u mreži birokracije teško je izvedivo. Procedure su takve da imate postupke pripreme, provedbe, analiza, analiza 1, analiza 2, provjere, upravljačka tijela, skupštine, rokovi za pritužbe, dizanje u Agronet sustav koji traje najmanje mjesec dana, pa onda odlučivanje, to jest potvrđivanje strane agencije, pa konačno dodjeljivanje sredstava. Eto, kažem, čisto možda to bi bilo dobro da se ubrza sam taj postupak obrade i dodjele i upravo na tome zajedno sa Agencijom za plaćanja LAG-ovi i naravno resorno ministarstvo rade da se taj proces ubrza, da se poboljša Agronet sustav, da se uvede jedan novi, brži, efikasni sustav. Ovako imamo duplu dokumentaciju. Vi nama morate papirnato predati, pa mi to moramo obrađivati, pa mi to moramo kao LAG dizati u Agronet, onda se to opet tamo nešto provjerava. To bi sad preskočilo u novom programskom. Nećemo biti spremni od početka za to, to jest znači nadležna tijela rade na to jednoj zaista sveobuhvatnoj promjeni, tako da to očekujemo kroz nekih 2-3 godine će u potpunosti zaživjeti, ali evo, nadam se da će se konačno ta naša hrvatska birokracija malo svesti u neke optimalne vremene, tako da ljudi ne moraju čekati 2 godine od prijave do povlačenja sredstava, jer oni moraju projekt odraditi da bi mogli naravno poslije tražiti povrat sredstava. Podsjetimo, inicijativa za osnivanje LAG-a Bosutski niz stigla je na poticaj Razvojne agencije Vukovarsko-srijemske županije s ciljem okupljanja i suradnje šireg kruga dionika, predstavnika javnog, privatnog i civilnog sektora iz jedinica lokalne samouprave, a s nekadašnjih 9, danas ovaj LAG okuplja njih 11. Pčelari se uvelike pripremaju za novu sezonu. Očekivanja su raznolika, ne zna se kakvi će biti vremenski uvjeti, no ono što je sigurno je da žele dobru medonosnu godinu. Slijedi priča Slavena Rajkovića. U tijeku su pripreme za početak nove pčelarske sezone. No, dok se pčelari pripremaju, postavlja se pitanje što za njih rade udruge i savezi. Predsjednik Hrvatskog pčelarskog saveza Dražen Kocet poručuje pčelari su imali bogatu omotnicu za korištenje do 2022. godine, no tome je došao kraj. Donosi nam dakle novi plan sektorskih intervencija gdje smo naravno kao savez aktivno sudjelovali u donošenju istoga. Da smo baš prezadovoljni sa svim detaljima samoga dakle toga projekta i nismo, radit ćemo da se taj projekt dakle sektorskih intervencija još bolje unaprijedi i da se sredstva dakle bolje usmjere na razvoj pčelarstva. Ono što ja kao predsjednik saveza moram prigovoriti, to je ona dakle priča oko računa koji se priznaju za samu sektorsku intervenciju. Apeliram i na Ministarstvo poljoprivrede i na sve one koji mogu dakle odraditi taj dio posla da nam omoguće priznavanje računa kroz cijelu godinu. Srećom, evo, imamo primjer naše susjedne Republike Slovenije koja je u svojem programu to osigurala i omogućila i ja vjerujem da ćemo u daljnjim aktivnostima i razgovorima sa mjerodavnim ministarstvom uspjeti dakle taj dio odraditi na taj način. Što se tiče ostalih problema u pčelarstvu u prošloj godini, evo samo ukratko, dakle, bila je bolja od one godine prije, no međutim nije bila odlična. Dalmacija je pretrpila veliku sušu i tamo su prinosi bili vrlo mali. Kontinent je imao sreće da smo u vrijeme paše bagrema, naše najmedonosnije biljke, imali dobro vrijeme i dobru klimu i da smo ove godine po prvi puta u zadnjih 5 godina osjetili što je dobra paša.
Naravno, uz ostale probleme, kiše, mrazeva, susreli smo se dakle i sa velikim problemom trovanja pčela, kojega se nadamo u budućnosti budemo izbjegli. Radimo na tome i mi u Savezu i u Ministarstvu poljoprivrede, dakle u pripremanju i dokumenata i nekakvih inicijativa, da nam se te nemile scene više ne događaju. Pčelarimo s 460 tisuća zajednica, a u evidenciji pčelara i pčelinjaka upisane su 9253 pčelara. Stagnacija je to u odnosu na godinu ranije, no u odnosu na prije 10 godina bilježi se značajan rast. U odnosu na 2016. godinu imamo 2000 pčelara više, da imamo 110 tisuća pčelinjih zajednica više, da raste proizvodnja meda i da isto tako raste prepoznatljivost ovog sektora općenito u poljoprivredi i našem gospodarstvu. U našem strateškom planu zajedničke poljoprivredne politike koji kreće od ove godine i pokriće sljedećih 5 godina, osigurali smo 3,8 milijardi eura financijskih sredstava kako za investicijske potpore naših poljoprivrednih proizvođača, kako za osiguranje stabilnosti dohotka, tako isto za određene aktivnosti koje su povezane sa otpornošću na klimatske promjene i sve ono što one nose. Posebice je važno spomenuti da ovaj nacionalni pčelarski program je postao sastavni dio strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike i kao što je već ovdje rečeno, financijska sredstva će na godišnjoj razini biti za 60% veća nego što su bila u prethodnom razdoblju. Inicijativa ide u smjeru dakle da očuvamo pašne resurse. Činjenica je da nam je pašnoga područja sve manje i manje. Naši neprijatelji, motorke i malčeri su svaki dan u akciji i mi pokušavamo dakle te stvari zaustaviti i pčelarima osigurati barem sadašnje stanje paše da u budućnosti imamo gdje naše pčele dakle dovesti na ispašu. U tome dijelu smo pokrenuli inicijativu da bismo to naše seleće pčelarstvo dakle koje je postalo neizbježno. Nema pčelarenja, nema financijske stabilnosti ako se mi pčelari ne bavimo sa selećim pčelarstvom. Upravo iz tih razloga smo vodili sastanak u ministarstvu po pitanju dakle ostvarivanja većih prava i većih potpora u mjeri ruralnog razvoja za pčelare, dakle koji su profesionalci i koji taj posao rade ozbiljnije. Date su nam dakle jasne naznake da će ministarstvo do kraja godine na toj mjeri i na toj potpori raditi, gdje ćemo, nadam se, ostvariti potporu za naša pčelarska vozila, potporu za naše pčelarske dakle, objekte, vrcaone, punione i da će pčelari u tome naći interes. Interes je i dobiti potporu po košnici. Borba traje već dugi niz godina i ja ću spomenuti dakle, našu tadašnju europarlamentarku Marijanu Petir, sadašnju predsjednicu Saborskog odbora za poljoprivredu, koja se u Europarlamentu borila da se ta potpora po košnici dakle, uvede u našoj zemlji i u ostalim europskim zemljama. U Ministarstvu poljoprivrede smo također dobili dakle, potvrdu da će ministarstvo vidjeti, naravno u okviru svojih trenutnih mogućnosti, i predložiti i podržati trogodišnji program sufinansiranja potpora po košnici. Sa ovim paketima dakle, koje trenutno imamo na raspolaganju i ovima koji se dakle, predlažu, ja se nadam, najtoplije da će se usvojiti, mislim da pčelarstvo ima budućnost u Republici Hrvatskoj i da se možemo pohrvati na tržištu i sa patvorinama i sa nelojalnom konkurencijom koja nam naravno u ovom našem radu stvara velike probleme. Jer smatramo da treba uvesti red, a red se može uvesti na više načina. Jedan od načina je prvo da znamo što se u toj staklenci nalazi, tako da se staklenka označi. Ako je mješavina, da se označe države porijekla i da se označe postoci i da to vrijedi za sve države Europske unije, pa se nadam da oni koji su to godinama priječili, a riječ je uglavnom o velikim i starim državama članicama, će napokon prihvatiti da je to jedino razumno i ispravno. Na tržištu ima puno patvorenog meda koji je nelojalna konkurencija našem domaćem kvalitetnom medu, i zadovoljni smo što inspekcije rade svoj posao. A rezultati inspekcija su nevjerojatni. Tako je 44% uzoraka meda koje je inspekcija našla na tržištu patvoreno, a čak 60% je patvorenog meda koji se prodaje uz cestu. U nastavku slijedi kratki reklamni blok.
Arapski konji kao najstarija pasmina imali su značajnu ulogu u povijesti civilizacije. Uzgoj arapskih konja na tlu Hrvatske ima vrlo dugu tradiciju, no nažalost njihova brojnost s godinama je u padu. Posjetili smo stoga jedne od rijetkih uzgajivača ove pasmine, obitelj Peters iz Donjeg Krivaja na Popovačkom području. Arapski konj je bitna su sastavnica mnogih pasmina konja. Nažalost, iako u Hrvatskoj imaju vrlo dugu tradiciju, pojavili su se na našem tlu već početkom 13. stoljeća, danas ih rijetko nalazimo. Među tim rijetkim uzgajivačima ove pasmine je i obitelj Peters iz Donjeg Krivaja. Mi smo uvijek u familiji imali konja, znači ne moji preci, otac, djeda, pradjeda i živjelo se od konja, radilo se s konjem. Ali ti konji koji su imali su bili puno teži, znači bili su za poljoprivredu, a ja sam htio jahat, znači to me zanimalo, jahal sam ja i na tim konjima, ali to nije to. I kad sam mogao, onda sam si prvom prilikom kupio, a to je 80. godina, dvije arapske kobile i ovo što sad vidite, to je nasljedstvo tih kobila, s tim da smo oko 50 konja uzgojili, jedan dio je prodan, jedan dio je uginuo. Iz godine u godinu brojnost arapskih konja je u padu, kako na području cijele Hrvatske, tako i kod obitelji Peters. Najviše smo imali 23, sad ih je 14. Zato je konj kao konj dosta zahtjevan, znači puno traži vremena, puno traži novaca. Konj na dan sada, ja još uvijek ću u kunama, negdje oko 40 kuna košta mene i bilo koga drugog. Znači to možemo reći 10 evra sigurno. I to kad pomnožite sa 10, onda dobite veliku cifru. I ne može se svako priuštiti. Znači mi nemamo viška novaca, nego uglavnom tu hranu koju smo spominjali novac, mi ju proizvedemo sami, s tim da jedino zob i ako nam fali dokupimo. Znači, konj je veliki potrošač jer jede non stop. Kada smo kod troška, odnosno kod hrane, saznali smo i što je ključno za dugovječnost ove pasmine. Ovdje imamo imanje od 15 jutara, uglavnom gledamo da je u pregonima da pasu. Dogod je moguće, znači to negdje oko 7-8 mjeseci mogu provesti na ispaši, s tim da im svakodnevno dodamo još sjeno. A dok je u zimi, uglavnom žive od sjena i zobi. Znači ništa drugo, nikakve mrkve, to je, znači sjeno i zob. Zob nam daje puno energije i bez toga ne bi mogli jahati, to je pogonsko gorivo. Iznimno je važna ova prehrana i zbog brojnih aktivnosti koje obitelj Peters provodi. Među njima svakako vrijedi spomenuti i maraton, tradicija prošlosti, potreba budućnosti. Spontano je nastalo, zapravo dosta smo, ja sam uvijek volio boraviti u prirodi, znači i pješice i kao izviđači, ovako onda smo krenuli jahat kroz Moslavinu. I u kratkom vremenu smo zapravo s čitom Moslavinu projahali Moslavačku goru i ajmo reko probati dalje. S tim da smo se dosta povezali sa udrugom veterana Domovinskog rata i dragovoljcima, pa su i oni se uključili, to i Matica Hrvatska. I na taj način 97. je spontano nastao jedan maraton koji smo mislili da bit će taj i to je to. Ali poslije toga kućete dalje, krenuli smo drugi maraton 98. za Vukovar. Evo, uspjeli smo, sad smo na početku 27. Sastavni dio pripreme maratona su pripreme u radu s konjima. Konja bi trebalo kao zagrijavanžirati, ali mi smo sebi posložili imanje da je konj stalno u pokretu. Znači nikad nije skoro zvezan, znači nema ni oglavine kad dođemo, oni su svi sad vidite ovdje slobodni, stalno se kreću. Znači sami sebe zagrijavaju, sami sebe treniraju s tim kad hoćemo duže rute, pogotovo sad u proljeće, onda idemo u Moslavačku goru ili u Lonjsko polje da bi oni stekli mišićnu masu. Jer bez toga se ne može, sada negdje prolazimo 56 km na dan, a prijašnjih godina smo čak 70 do 100 km po danu. Sad smo to malo smanjili, izgleda su vrućine postale sve jače i teško, mi idemo u 8. mjesec kad su baš velike vrućine. Osim broja konja, u opadanju je na području naše zemlje i broj uzgajivača. No sudeći prema aktivnostima unuka, gospodin Željko nema razloga za brigu. Unuka Emi u društvu konja je od malih nogu. Meni je to opuštajuće, ja obožavam jahanje, konje i sve to. Većinom pratim od djeda upute, po ljeti sam dosta često tu i volim biti ovdje. Iako je tekućenica osnovne škole, jednog dana voljela bi nastaviti brinuti o konjima. Ističe nam stoga kako su aktivnosti koje se mogu steći uz konje izuzetno pozitivne, a okušala se već i u malom maratonu. Dobre su zato što se razvija cijelo tijelo i
Zabavno je i nauči se toga. Suživot s ovim plemenitim životinjama izuzetno je zahtjevan, ali nudi nam i brojne benefite. Upravo na razvijanje odnosa s njima gospodin Željko nas na samom kraju poziva, jer zabrinjavajuće je da sve veći broj populacije niti ne prepoznaje ovu životinju. Danas ovoga vide na televiziji konja ili kravu ili vide negdje u slikovnici. Nema, jednostavno selo se promijenilo, ja opet vratim se sjećam na 50 godina, strahovito se promijenilo. I naglo se mijenja i dan danas se mijenja i znači dolaze iz vrtića, imam unuke koji su u vrtiću, imam u školi i onda nastojim i te razrede i kogod je upitan termin dogovorimo i uvijek se može, kogod hoće zajahat i bavit se s time. Arapski su konji jedni od najizdržljivijih, no nažalost njihov je opstanak upitan. Ako se ne promijeni sveopća situacija u poljoprivredi, uskoro bi se mogli sresti i s njihovim izumiranjem na hrvatskom području. Do tad vas pozivamo da se okušate u aktivnostima s njima, te unatoč brojnim ulozima možda se odlučite na njihov uzgoj. Krumpir je važan prehrambeni proizvod od izuzetnog značaja za prehranu stanovništva kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj. Unatoč povoljnim agroekološkim uvjetima za proizvodnju krumpira, u Hrvatskoj postoje određeni problemi s kojima se uzgajivači susreću. Kolegica Janja Martinez-Balog posjetila je proizvođača u općini Belica u Međimurju, kraju poznatom po uzgoju krumpira. Krumpir su u Europu donijeli španjolski istraživači u 16. stoljeću. Danas je to namirnica koja se gotovo svakodnevno nađe na obiteljskom stolu. Iako se uzgaja u gotovo svakom kutku Lijepe naše, Međimurje je regija koja se intenzivno bavi uzgojem krumpira. O uzgoju, prošlo i planovima za ovu godinu razgovarali smo s uzgajivačem krumpira iz Belice, Damirom Mesarićem. Međimurje proizvodi negdje oko 2.500 hektara krumpira. Zavisno od godine zna se kretati prinos od 100.000 i manje. Na primjer, prošle godine i pretprošle godine zbog onih jakih suša, elementarne nepogode, mi smo imali smanjeni prinos od 50 do 60%, tako da je bilo nekih 40-45.000 tona krumpira svega u Međimurju. Mene isto tako pogodilo kao OPG. Dakle, mi proizvodimo nekih 20 hektara do 25 hektara, zavisno od godine. Prinosi se kreću opet, zavisi od tih uvjeta i zavisi od navodnjavanja parcele. Neke imam navodnjavane, a neke nemam. Pripreme za sezonu na krajnjem sjeveru Hrvatske već su polako započele, a sadnja krumpira ovisi o vremenskim uvjetima. Pa evo, ove godine moram reći da su pripreme dobro kreću, sjeme je nabavljeno. Više manje sa sjemenski materijal je stigao, dobre je kvalitete, to možemo sad već vidjeti, barem ono što vidimo na oči. Pričat će se sadnji kad se steknu uvjeti, a uvjeti se uvijek gledaju kad je temperatura tla 8 stupnjeva i ona se kreće sadnju. Dakle, sa priprema što je trebalo napraviti, oranje, sve se odbavilo, sad ide ravnanje parcela, dakle da se sačuva vlaga. Prilazi se polako o gnojidbi sa umjetnim gnojivom i kreće se polako onda u sadnju. Ako se izuzmu nepovoljni vremenski uvjeti kao što su suše ili poplave, Međimurje ima idealne uvjete za uzgoj krumpira. Međimurje je poznato po krumpiru zbog jednog uvjeta, a to je zemlja koja je rahla. Dakle, to je zemlja ilovasto pjeskovito tlo. I jedan plato ovdje gore, dakle to se zove prva alpska stopa, povišeni je dio gdje vjetar puše, gdje imamo manjih problema sa bolestima i tu je rahlo tlo i krumpir je onako izjednačen, lijep. Kad su dobre godine i kad je godina se pogodi, mi imamo prinosa, dakle u novom sjemenu govorim, dakle u friškom sjemenu, mi možemo imati od 40 i do 50 tona po hektaru. Kao i sve ostale grane poljoprivrede, i kod uzgoja krumpira pojavljuju se bolesti koje napadaju biljku. Mi imamo sada problema sa više tipova bolesti. Dakle, u suši znamo imati plamenjaču, to je ova nova super plamenjača koja se tek negdje gasi na 35-32 stupnja Celzijeva, tako da je ona jako otporna, ciljana na stabli koji imamo velikih problema. A još i tu alternarija,
To je dakle crna pjegavost lista i s tim imamo velikih problema. Krumpir je jako osjetljiva biljka na bolesti, tako da su tu moramo puno više pažnje pridavati, a sad Europska unija tjera smanjivanje herbicida, pesticida i svih tih fungicida i tu smo sada došli do nekih problematika. Probamo raditi sa ojačivačima biljke, sa raznim aminokiselinama i tim dodacima prirodnim da bi ojačali biljku, da bi ona bila što otpornija na te bolesti. I sad kuće na 100-200 vidjet ćemo. S obzirom na to da je Hrvatska ušla u eurozonu, pitanje uvoza u određenom se smislu promijenilo, no problemi još uvijek postoje. Smeta nas ne toliko uvoz i cijene koje imaju oni vani, nego smeta nas kad neko svoje viškove koje ima da bi svoje tržište zadržao cijenu i svoju likvidnost, kad oni skidaju cijene, dakle i prodaju taj krumpir ovdje po dampeškim cijenama. Obično to zna biti onda upitne kvalitete, onda to smeta. Dakle, ali to se ne bi smjelo raditi, to je zakonski zabranjeno u EU, ali nikako da se to spriječi. Kako sad reći jednoj Njemačkoj, gledajte, nemojte svoje viškove, probajte zakopavati, rješavajte, kako znate. Dakle, oni zadržavaju sebi cijenu do 20, velimo kad je dobra godina, 16, 17 do 20 euro centi po kili, a viškove rješavaju u Hrvatsku po 5, 6, 4 euro centa. I onda nama ruše jednostavno cijeli smisao proizvodnje. Pada. Sad kad se vidi kad je bila dakle, suša velika i nismo imali naše robe, koliko se na tržištu mogu dignuti cijene i koliko se mi ne možemo onda jednostavno spasiti od tih velikih cijena, želim samo reći da je domaća proizvodnja garant i kvalitete i dobrih cijena za sve kupce. Ako nemamo domaću proizvodnju, ako je ne čuvamo, mi ćemo imati trajno visoke cijene i previsoke. Za sada su previsoke cijene. Međimurje prednjači po uzgoju krumpira i lokalni uzgajivači nastoje još više široj javnosti i krajnjim potrošačima približiti kvalitetu međimurskog krumpira. Mi smo i napravili jedan brend, Međimurski kalamper. On još nije saživel u onoj mjeri kako bi trebalo, ne znam, valjda će to sad krenuti. On ima svoje zakonitosti, znači kvalitete koje prolazi i ne bi se smio pojaviti na tržištu ako nije sav iste kvalitete. Dakle, suhe tvari, sve se gleda. Uzgajivači predviđaju dobru godinu, ali, kako ističe gospodin Mesarić, puno toga ovisit će o vremenskim uvjetima kroz godinu. Nasprot prošle godine, ova godina već sada izgleda obećavajuće. I ako gledamo prošlu godinu, ona je zima bila jako suha i hladna. Imali smo veliki manjak vlage u tlu, no sad to nije takav slučaj. Sad je vlaga, bi rekao, dosta dobra. A kak će biti poslije, to ćemo vidjeti. Ne znam to reći. Sajmu Zlatne niti, koji je održan u okviru 56. šokačkog sjela, odazvalo se oko 70 izlagača. U 4 sajamska dana posjetitelji su mogli odabrati nešto iz široke lepeze tradicijskih proizvoda, ali i onih proizvedenih na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Predstavili su se proizvođači suhomesnatih proizvoda, meda, ali i ostalih delicija. Šarolika i bogata ponuda odlike su i ovogodišnjeg 12. sajma Zlatne niti. Posjetitelji oduševljeni. Jako, jako zadovoljna i sretna i vesela, što više. Evo, tek sam došla, ali ovo što vidim sviđa mi se. Pa ja mislim da je ponuda dobra. Mislim da ima čak i više ponuđača od prošle godine. Mislim da je sve okej. Meni se sviđa, tradicija se nastavlja. I dok su nekim izlagačima sajamske priredbe jedno od glavnih tržišta, Josipu, koji je odnedavno krenuo s proizvodnjom suhomesnatih proizvoda, ovo je prvo predstavljanje. Godišnja proizvodnja je za sada nekih 50 tovljenika smo ove godine, jer smo nas kasno odobrili ovaj Zagreba. I plasira se cijela Hrvatska i eto nešto van, Evropska unija, zapravo sad smo svi jedna država, što bi se reklo. Opstaje se? Pa evo, početak je, ja se nadam da će se opstati, da imam viziju, imam volju sa svojom obitelji i mislim da ćemo opstati i želimo opstati tu. Jer nastavio je na temeljima duge tradicije, a znanje je sticao
učeći od oca. Dugogodišnji smo OPG, preuzeo sam od oca, ali smo se bavili tovom junadi i tovili smo svinje i znači od ove smo zime krenili u proizvodnju suhomesnatih proizvoda. S proizvodima od buče koju uzgaja na površini od 6 hektara na Županjskom sajmu predstavio se Ivica iz satnice Đakovačke. Jako isplativa proizvodnja. Znači mi samo proizvodimo sjemenke, a prerada se vrši u Međimurju. Iz godine u godinu povećavaju površine kako bi tržištu mogli ponuditi dvije vrste ulja, sjemenke i brašno. Na primjer, na jednom katastarskom jutru možete negdje oko 400 do 500 kg suhog sjemena. Ili ćete proizvesti negdje od 700-800, zavisi od godine, sirove sjeme. Kakva je ova bila? Jako loša, zato što je bilo lanske godine sušna godina. Od koje ovisi i hoće li i koliko što proizvesti, jasna iz Posavskih Podgajaca, koja se bavi uzgojem permakulture. Znači pokušavamo ispod voćke grm, ispod grma bilje, ispod bilje manje bilje, znači imitiramo malo šumu, ali sa korisnim stvarima. I to puno starih voćaka, maslačka, mačuhica i tako dalje. Znači ne prskamo, ne navodnjavamo, nego kopamo i to zdravo. Pokušavamo što svježije ugurati u naše proizvode. Kao primjerice ocat kojeg izrađuju od lavande i kupine, a od ove godine i od boba bazge. Jedna receptura je srednjeg lijeka. Proizvodnju zasnivaju na jednom hektaru, za razliku od Saše iz Nize, koja šibe proizvodi na 3 jutra površine. Ona vam se sije znači u proljeće i prije prvog mraza ona bi se trebala skloniti. Onda se ta šiba kuha. Kazan šibe se kuha od 10 do 16 sati. I tu naravno nije kraj, jer da bi se dobili predmeti od pruća, potrebno je šibu oguliti i klasirati. Zavisno od dužine šibe, pletu se predmeti od pruća. Najsitnija šiba ide za korpice, za kruh, za fine košarice. Druga klasa ide već malo za ove pijačne košare, a treća klasa vam ide znači za košare, za kukuruz, košare za drva, košare za veš i tako. Relativno smo dugo na ovom području, jer je to tradicijski obrt, znači suprug je preko 40 godina u tom poslu, ja sam 10 godina i evo, opstajemo. Bez truda nema ni proizvoda i to znaju svi proizvođači koji su izložili proizvode na sajmu u Županji. Šarolika je ponuda kao i svake godine, stvarno može se za svakoga po nešto naći i vjerujemo da će sajam se pokazati uspješno. Ono što moram naglasiti jeste da sajam nije bio 2 godine, znamo zašto, i ono što je zanimljivo i što je nemoguće izbjeći, se stvarno jedan broj izlagača i OPG-ova doslovno ugasio i evo ja se nadam da će ovo biti opet na neki način nekakav novi početak opet tog uzleta u tom sajmovskom dijelu. Mislim da trebamo poticati ovake sajmove s obzirom da nas oni razlikuju od ostalih destinacija. I time otvara vrata graničarskog grada koji se sa svojom tradicijom i šokačkim sjelom žele pozicionirati na turističkoj karti kontinentalne Hrvatske. Mislim da nema danas županca koji nije ponosan, kojem nije velika srca, koji se ponosi na našu tradiciju, na naše običaje. Na čijim je temeljima pokrenuti ovaj sajam Zlatne niti, koji je okupio izlagače ne samo iz Hrvatske, već i susjedne Bosne i Hercegovine. A u vremenskoj prognozi koja upravo slijedi, doznajte više o vremenskim uvjetima koji nas očekuju u danima koji slijede. Sve je pripremio naš meteorolog Bojan Lipovščak. Tjedan će obilježiti zimsko vrijeme, zahladit će, a u prvoj polovini tjedna bit će oblačno vrijeme s kišom, u unutrašnjosti s usnježnicom i snijegom. Na Jadranu će puhati jaka mjestimice olujna bura, drugi dio tjedna djelomice sunčano s jutarnjom maglom u unutrašnjosti. Temperaturne sume ispod i oko prosjeka za doba godine. Minimalne temperature zraka u unutrašnjosti od minus 3 do 2, u planinskim krajevima oko minus 6, na Jadranu od 3 do 5 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura u unutrašnjosti od 2 do 5, u planinskim krajevima oko 0, a na Jadranu od 6 do 10 Celzijevih stupnjeva. Oborine prognoziramo u prvoj polovini tjedna i to u unutrašnjosti od 10 do 20 litara na četvorni metar. U planinskim krajevima iznad 500 metara nadmorske visine stvaranje snježnog pokrivača, debljine od 10 do 20 cm. Na Jadranu od 30 do 50 kiše na četvorni metar. Površina tla je vlažna. Srednja dnevna temperatura tla na 20 cm dubine bit će u unutrašnjosti od 3 do 5.
u gorskim krajevima oko 3, a na Jadranu od 5 do 9 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će puhati vjetrovi sjevernog i zapadnog kvadranta i jaka bura. Temperatura mora uz obalu od 11 do 13, a na otvorenom moru oko 15 Celzijevih stupnjeva. Prognoziramo u prvom dijelu tjedna od 2 do 4 sata sijanja sunca dnevno i nepovoljno vrijeme za obavljanje poslova na otvorenom. U drugom dijelu tjedna od 4 do 8 sati sijanja sunca dnevno i vrijeme povoljno za obavljanje poslova na otvorenom. Savjetujemo primjenu mjera za zaštitu bilja od hladnoće. A s ovom pričom stigli smo i do kraja današnje Agrokulture. S vama smo ponovno sljedeće nedjelje, a do tada ćemo naravno pripremiti novi pregled poljoprivrednih aktualnosti. Ne propustite stoga i novu emisiju. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak poslijepodneva.